Poštovani predsjedavajući, poštovane kolegice i kolege, poštovani Josipe i zainteresirana javnosti, mišljenje i stav Domovinskog pokreta o prijedlogu ovoga zakona je slijedeći. Naglasili smo već nekoliko puta da u kontekstu ovakve vlade koja ima ovakav negativan i zloguki trend ostavki ministara i završetka ministarskih karijera iza rešetaka ili pod lupom DORH-a, USKOK-a itd., da je izrazito velika dvojba i dilema za bilo kakav dokument, pa taman on bio i sa najboljom namjerom plasiran, jer rukopis je nažalost takav da nas sve čini vrlo opreznima i naravno sa punim pravom sumnjičavima. Višekratno je sam ministar naglasio da je tendencija i cilj ovog prijedloga zakona nastojati pomiriti i zadovoljiti brojne interese, a koliko vidim ovdje ih ima jako puno. Od korporativnih, političkih, stranačko-partijskih, kriminalnih, privatnih itd. I nije to ništa sporno. Svaki dobar zakon mora zadovoljiti različite interese na kraju. To bi mu i trebala biti svrha, ali uvijek ona prva jedina koja bi morala biti dominantna je svrha općeg i javnog interesa. Domovinski pokret neće glasati za ovakav prijedlog zakona iz sljedećih razloga. Po jedan, po našem mišljenju radi se o potpuno protujavnom i nezakonitom prijedlogu, punom manipulativnih, nedorečenih i kontradiktornih formulacija koje su u koliziji sa zakonom i Ustavom Republike Hrvatske, ali nažalost i pravilima struke, kao i svim ostalim pozitivnim propisima koji reguliraju planiranje, građenje, zaštitu okoliša i uporabu općeg dobra kao pomorskog dobra. Po dva, smatramo ga neprihvatljivim iz razloga što je temeljni preduvjet za donošenje ovog zakona bio Morski prostorni plan Republike Hrvatske. Donošenje upravo tog plana predstavlja obvezu svake europske obalne države sukladno direktivi o morskom prostornom planiranju iz 2014. godine. Republika Hrvatska taj plan još uvijek, nažalost, nije donijela, iako je rok za njegovo donošenje bio ožujak 2021. godine. U ovom prijedlogu evidentna je neusaglašenost s vladinim resorima i zakonska neusklađenost. Vidljiva su brojna kontradiktorna i nedorečena tumačenja pojedinih članaka, a jako su upitni pojmovi poput založnog prava ili funkcionalnih cjelina. Svako koncesioniranje je s mogućnošću ograničenja, a uz to dobivamo i zaštitare kao nekakav vid koncesionarske parapolicije i hotelskih plaćenika koji nas mogu legitimirati i potjerati sa svog posjeda. Mogao bih sada nabrajati još ove formalno-pravne, stručne odredbe, međutim, potrošio bih dragocjeno vrijeme, pa bih htio na sam meritum o čemu se zapravo ovdje radi i u čemu, na što mi u Domovinskom pokretu otvoreno sumnjamo. Ovim zakonom se određuje način na koji dobro od interesa za Republiku Hrvatsku mogu upotrebljavati i iskorištavati ovlaštenici prava na njima i vlasnici, te naknada za ograničenja kojima su podvrgnuti. A što je zakonodavac ovim prijedlogom zapravo htio i što je konačni cilj? Ne samo što nadležnosti po članku 7. i 74. žele prebaciti na vladu, gdje se zapravo radi o trendu nepoštivanja Ustava i važećih zakona Republike Hrvatske, apsolutna moć odlučivanja daje se predsjedniku vlade Republike Hrvatske, a na koncu i svim budućim potencijalno koruptivnim vladama. Stoga držim da je krajnja namjera ovog i ovakvog sramotnog prijedloga potpuna politička degradacija Hrvatskog sabora kao najvažnijeg tijela u Republici Hrvatskoj. Pomorsko dobro kao opće dobro predstavlja ustavno-pravnu kategoriju kojom ne može niti ima pravo upravljati izvršna vlast, odnosno vlada Republike Hrvatske, a koja se u prijedlogu zakona spominje čak 32 puta. Ako netko odlučuje i upravlja u ime Republike Hrvatske, onda to može i treba biti isključivo Hrvatski sabor kao predstavničko, odnosno zakonodavno tijelo. Vlada upravlja poslovima pomorskog dobra, vlada donosi strateške odluke ove i one vrste, imenuje savjet za pomorsko dobro i tako dalje, na kraju i dodjeljuje koncesije u određenim slučajevima.
Drugim riječima, Vlada i veliki koncesionari, čitajte korporacije, moći će po ovome bitno utjecati na prostorne planove jedinica lokalne samouprave, tako da u proceduri izglasavanja tih planova mišljenja javnosti županija, gradova, općina bude potpuno irelevantno. Mislim da je iz aspekta naše povijesti, privatizacije i svega ostaloga sasvim jasno kakva prijeti opasnost i kakav je narativ ovoga. Kako bi pojasnio do kraja narodnim jezikom bio u potpunosti jasan, idemo pratiti priču od 90. godine. Idemo pratiti priču o privatizaciji financijskog sektora, odnosno banaka u Republici Hrvatskoj, gdje su ošle milijarde kuna naših građana za sanaciju banaka koje su završile u stranom vlasništvu, barem 30% da smo ostavili da možemo imati nekakav manevar za korist svoje države, ni to nismo bili u stanju napraviti. O blokiranima i stjeranima u dužničko ropstvo po toj liniji ne treba ni pričati. Idemo pričati o Hrvatskom telekomu, našem dobru koje su stvarale generacije naših građana, ne upravljamo mi i hereza je uopće spomenuti tu tvrtku, jer je naravno riječ o moćnoj korporaciji s kojom se nitko ne usudi obračunati, a kamoli poslati poruke u interesu ovoga naroda. Govorimo od 1.1. da je poljoprivredno zemljište, da je otvorena trgovina sa poljoprivrednim zemljištom s područja Republike Hrvatske, stvorili selo, ojačali ga nismo, ali smo ga raselili. I sada dali na milost i nemilost otvorenom tržištu i istim tim korporacijama. Sirova nafta, čuli smo prije koji mjesec, u po energetske krize omogućili smo da hrvatska nafta, hrvatsko prirodno bogatstvo teče u neke druge zemlje i da neke druge firme i rafinerije rade i radnici tih država da rade i zarađuju za život, dok smo svoju rafineriju u Sisku zatvorili. Drvnu sirovinu, gdje naše tvrtke se zatvaraju dok izvozimo trupce ponovno u strane države, pričati o pijesku i šljunku iz rijeka koji su i dalje ne eksploatiraju ih naše firme, naši građani, ali znamo kolika je cijena građevinskih radova i osnovnog materijala. I na kraju i možda za kraj, ovaj vikend sam bio u Maslenici, na obljetnici oslobodilačke akcije Maslenica i vozeći se od Borika prema gradskom groblju vidim nove vile na obali. U razgovoru s ljudima kažu ljudi, cijena kvadrata je 5000 eura, ali te kvadrate ne kupuju hrvatski građani. Te kvadrate kupuju stranci, dok su hrvatski građani, osobito ovi mladi, mlade obitelji, osuđeni u najboljem redu na poličnik i eventualno tamo u sedmom redu da dobiju stanove, svaka čast naravno svim žiteljima poličnika. Pitam se dokad je u Hrvatskoj mjesto za Hrvate u sedmom redu, je li nam trebao Domovinski rat i nezavisna država da bi sve prodali strancima, zato smo mogli ostati i pod Bečom i pod Peštom i Beogradom, a evo vidimo da smo danas pod Briselom. Da ne misli netko da imamo loše namjere i da smo destruktivni po ovom pitanju, nismo. Izdvojit ću primjer Španjolske, pozitivan primjer, koja štiti opće interese vrlo rigoroznim zakonima i gdje su koncesije zabranjene na općem dobru, odnosno koncesioniranje započinje tek na javnom dobru, dakle minimalno 6 metara od obale, od obalne linije. I druga stvar, podržat ćemo ovaj zakon da svima bude jasno, kad bude jasno nedvosmisleno ovakvim slovima pisalo u njemu, da svaki Hrvat ima pravo nesmetanog i slobodnog pristupa na svaki pedalj hrvatske obale, tako da svakom policajcu, komunalnom redaru i sucu to bude nedvosmisleno jasno. Ako se pitamo još uvijek zašto, vrlo jednostavno, zato što tu obalu nisu oslobodile multinacionalne korporacije, nego hrvatski narod i hrvatski građani, i požare i brigu o tom kraju ne gase te iste korporacije koji kupuju kvadrate po 5000 eura, nego naši građani koji zarađuju plaću od 5000 kuna mjesečno radeći u vatrogastvu, policiji, vojsci
i drugim djelatnostima. Hvala vam lijepo.